naslikavanje stakla je tehnika ručnog rada čija povijest doseže u vrijeme Starog Egipta i Mezopotamije, međutim puni procvat doživljava u helenističkom razdoblju klasične Grčke. Od tada prolazi različite faze primjene i tehnika. Danas je moderni interijer bez predmeta od stakla nezamisliv, a upravo time već dugi niz godina bavi se i zagrebačka umjetnica Danijela Đurić. Pa krenula je priča prije više od 15 godina. Sjedila sam u kafiću s prijateljem i gledala sam bočicu koju je neko stavio cvijeće. Stvarno je to ružno izgledalo i taj sam tren rekao ja ću se time baviti. Ovo treba baš lijepo oslikati, tu bi se svašta moglo napraviti. Otišla sam u hobi dućan, onako, bez ikakvih znanja od prije, pripreme, ništa. Nije bilo čak niti interneta, ničeg da bi si mogao čovjek pogledati. I jednostavno sam počela. Oslikane staklene šalice, čaše ili posude samo su neki od proizvoda iz radionice u kojoj Danijela provodi mnogo sati kako bi ovi unikatni artikli mogli krasiti kakav interijer. Inspiraciju nalazi na doista raznim mjestima, a cvjetni motivi u njenom radu vrlo su česti. A kako je ljubiteljica životinja, najdraži motiv svakako su joj mačke s kojima i dijeli svoj životni prostor. Nekako sam, kako i sama imam životinje, veliki sam ljubitelj mačaka, imam 4 mačke. Oni su mi neiscrpna inspiracija i sprijateljila sam se sad tokom godina sa jako puno baš ljubitelja životinja. Većina prijatelja su mi ljubitelji, pogotovo mačaka. I nekako sam si mislila pa imam ih doma, obožavam ih, volim piti šalice na koje je maca nacrtana. I tako se nekako krug proširio i ljudi su tražili da im crta mačke, čak i pse, svakakve, sve zapravo što imaju doma za ljubimce. Ali mačke su mi, velim, inspiracija i s njima što god slikate bude zgodno. Osim staklenog predmeta koji je prethodno očišćen, za oslikavanje su potrebni kontur pasta, boje za staklo na bazi razređivača, bezbojni lak te kistovi, kvaliteta izrade uporabnih predmeta od stakla, minimalizam i originalnost u ukrašavanju te prirodni materijali, karakteristike su koje ove proizvode čine jedinstvenim i prepoznatljivim. Za današnje oslikavanje odabrala sam jedan zgodan set malih kriglica koje mogu biti za neko žestoko piće. I pošto su nam mačke tema, napravit ćemo jedan komplet sa macama. Prvo, znači, imamo artikal koji smo oprali, očistili, pripremili. Uzimamo konturnu pastu koja nam služi da napravimo motiv koji smo htjeli i pustimo da se to osuši. Nakon što se osuši, nanosimo boju za staklo koja se nalazi u bočicama, u tekućem je stanju. Znači, treba nam kist i boja. Pošto je tu samo jedna boja, stavit ćemo crnu siluetu, poslije ćemo dodavati detalje oči i to u boji. Znači, treba nam samo ovo. Kad smo to nanijeli boju, to izgleda otprilike ovako. Malo smo dodali šapica i treba naravno ostaviti prostor gdje se može piti. Neoslikan, mada da ih to dotaknete, ništa se neće dogoditi. I evo ga, sad dobijemo jedan zgodan set. Oslikani stakleni predmeti namijenjeni su svima onima koji cijene autohtone proizvode i svoje interijere žele oplemeniti zanimljivim i svakako kreativnim radovima. Proces radnje nije kompliciran, no za njega je potrebno dosta truda i ljubavi. Treba par dana da se jedan predmet dotjera skroz do kraja. Znači, kad se kupi staklo, izbjegavam kupovati jeftina stakla, zato jer koje imaju recimo mjehure u sebi koje su od recikliranog stakla, jer se to sve poslije peče i onda se ti mjehuri pune zrakom toplim i hoće puknuti. Zato prakticiram kvalitetnije staklo, bolje. Svojom osebujnošću i šarmom, ovi će stakleni predmeti vašem interijeru dati jedan svečaniji i svakako unikatniji štih, a idealne su i kao originalni poklon koji se bez problema može uklopiti u svakodnevni dekor stambenog prostora.